I meni osobito je zanimljivo promatrati kroz nekakve tu moje poglede Mesija i Modrića, dvojicu vodećih igrača te dvije reprezentacije. I o tom sam cijelo vrijeme razmišljao ko će od njih dvojice pobijediti. Ne? I naravno, zna se za koga navijam, ali su mi briljantni igrači jedan i drugi, ali mi je fenomenalno ovo. Za Mesija igra cijela Argentina, a Modić igra za cijelu Hrvatsku momčad. Kako se oni daju? To je bitna razlika između njih dvojice, velika razlika. I zato tog Modrića volim, obožavam.